Htio vam pokazati ovu grafiku, to je recimo SofaScore s kojim mi surađujemo, oni na jedno puno različitih kriterija ocjenjuju igrače, moram reći to kompjuter ocijeni na osnovu golova, asistencija, dodavanja, kako su igrali momčad ovo. Ovo je 5 najbolje ocijenjenih igrača Dinama tijekom netom završene sezone. Šta kažete na ovaj poredak? Rijetko se to poklapa sa nekakvom vizijom trenera. Samo što reći. Što ne znači da Orša i svih 5 da nije zavrijedilo, ali ovih 5 je zavrijedilo, ali ima i onih koji su sigurno zaslužili biti na toj poziciji. Sad pitanje, rekao si da je Livaja taj oko kojeg se gradio Hajduk. Koji je igrač ipak krucijalan u Dinamu? Jel postoji najkrucijalniji igrač? Je li to Petković ili je to Ademi? Nije pametno da trener općenito na taj način izlaže, ali mislim da se niko iz slačionice neće ljutiti, pa ću reći. Ademi je naša ključna figura. Da. Ne samo na terenu, vjerujem. Tako je. Zato jer to nije samo figura na terenu, zato jer je to figura u slačionici. Ne samo u slačionici, Ademi je figura kluba. Ademi jednako Dinamo, Dinamo jednako Ademi. To možemo lagano i sa sigurnošću reći.